Sportski pozdrav, dragi prijatelji, dobrodošli u još jedno izdanje vama omiljene sportske emisije Sport nedjeljom, 603. izdanje. U 14. sezoni opet vrhunska sportska događanja i teme top priče. Govorit ćemo o nogometu, govorit ćemo o košarci, govorit ćemo o osobama sa invaliditetom, sportašima osobama sa invaliditetom. Nikad njih ne zaboravljamo u emisiji Sport nedjeljom. Sjajni gosti, sjajne teme i vjerujem da će vas posebno intrigirati neke informacije koje smo dobili kako od ljudi iz Hrvatskog nogometnog saveza, a tako i naravno od čelnog čovjeka Hrvatskog paraolimpijskog odbora, ali i košarkaških aba krugova. Ostanite s nama, ide Head i idemo sa prvom temom. Sportski pozdrav na početku još jedne emisije, dragi prijatelji. O nogometnim aktualnostima, posebno budućim TV pravima na HNL, ali još nekim temama pričat ćemo s našim studijskim gostom, Nenadom Črnkom, vizionarom iz Gorice, članom izvršnog odbora HNS-a. Otićemo do Rujevice i sa sportskim direktorom Ivanom Manceom o budućnosti Rijeke, planovima predsjednika Miškovića i što misli o eventualnom ponovnom reaktivaciji udruge prvoligaša. Pričat ćemo o košarci, nismo dugo od CDVT koja je nedavno postala slovenski klub. Je li to uistinu tako? I kako riješiti probleme s ugovorima igrača? Ima li nastavka uopće ABA lige? Davor Užbina je sportski direktor, naše goste. U današnjoj emisiji govorit ćemo i o sportašima sa invaliditetom. Predsjednik HPO-a Ratko Kovačić, naš je gost, a posjetili smo i svjetskog brončanog atletičara u bacanju kugle, malog, velikog hrvatskog sportskog heroja, Matiju Soupa. Vježbat ćemo i danas uz Tomu i Marka. Da, znamo, Sport nedjeljom opet za sve vas sportske slado kusce. Idemo u studio. Dobrodošli, dragi prijatelji, nazad u studio Sporta nedjeljom. Evo, držimo dobar ritam, 603. izdanje emisije, 14. sezona. I kako se nekako osjeća nekakav dašak pozitive u cijeloj ovoj priči oko našeg hrvatskog sporta i tih popuštanja mjera, u ovom tjednu kreću naši sportaši, kao što smo rekli, sa treninzima, sportaši prve i druge kategorije. Nogometaši su već krenuli u trenažni proces, a nekako uvijek volimo kazati kako hrvatski nogomet diše, kako on na neki način funkcionira. Možemo nekako dobiti sliku kako će otprilike izgledati hrvatski sport generalno vrlo brzo. Stoga smo pozvali u emisiju Sport nedjeljom našeg dragog prijatelja, člana izvršnog odbora Hrvatskog nogometnog saveza, gospodina Nenada Črnka, predsjednika Hrvatskog nogometnog kluba Gorice. Neda, hvala lijepa na dolasku. Hvala, pozdrav tebi Ante i pozdrav svim gledateljima Sporta nedjelja. Gorica je krenula sa treninzima, naravno onim strogo diktiranim uvjetima, ali niste mirovali, puno lijepih stvari ste napravili. Kad se prođe autom, već se tamo vidi da je stadion, odnosno igralište, travnjak puno bolje izgleda. Pa da, nama je to očito u krvi i u genima. Na kraju krajeva iskoristili smo ovaj slobodni, prazan hod, kako bi rekli u sportu, da u nekim segmentima ušminkamo dodatno još stadion. Tako smo zapravo sanirali kompletno terene, promijenili busene tamo gdje ih je trebalo promijeniti i postavili sjedalice na istočnu tribinu, tako da i zapravo nismo još to javno objavili, ali evo ja ću se sad pohvaliti. Zapravo je stadion dobio u ovom trenutku prije tjedan dana i potvrdu UEFA za kategorizaciju sa 3 zvjezdice i definitivno mi sa pratećim prostorima i objektima imamo i mogućnost da dobijemo i 4. zvjezdicu, ali moramo još malo povećati kapacitet. 4. zvjezdica za igranje u Europi, a? Da. Dobro, 3 zvjezdice su već dovoljne za igranje. Pa ne, ti znaš zašto ja to pitam. Dok dođu skupine, vjerojatno će biti 4. Dobro. Kako nogomet malo ako zakašljuca, onda vidimo da drugi sportovi šta mogu očekivati, ali evo, neki naputci od Središnjeg državnog ureda za sport, dosta saveza je sad prihvatilo činjenicu da oni koji su zaključili svoje prvenstvo da bi možda trebali, kao što je odbojka stornirala, kažemo to tako, odluku. Kako će to skupa izgledati u budućnosti, vidjet ćemo. Nogomet je bio dosljedan, tražili ste termine i po nekoj vašoj, tvojoj, naravno, ali vašoj, kad govorim vi, u savezu, u vašoj obitelji Nogometnog saveza, promišljate prilike, šta znali se, kako bi to moglo funkcionirati i kad bi moglo krenuti? Pa u ovom trenutku je cilj da se pokuša iznaći način i termin da se prva HNL završi. I ja iskreno vjerujem, savez čak razmišlja i zapravo, ali to ne ovisi o savezu, ovisi o mjerama, o nacionalnom stožeru civilne zaštite Vlade Republike Hrvatske koji rade odličan posao u Europi što se tiče
pandemije, ovisi o dozvolama, zapravo mi razmišljamo čak da bi možda i drugu, pa i treće HNL pokušali završiti. Čisto i zbog nekakve logike punjenja lige i za sad postoje realne opcije da će prva HNL ipak nastaviti tamo gdje smo stali i pokušati završiti prvenstvo, a radimo na tome i ja vjerujem da će možda druga isto tako doći u priliku da završi prvenstvo, pa možda čak i treće. Ako ćemo morati igrati bez publike, ajmo igrati bez publike da zadržimo nekakav kontinuitet i rast. Zapravo na kraju krajeva sport će se polako rekuperirati nakon toga. Iako ja smatram da možda u nekim ublažavanjima mjera u nekoj novoj sezoni svi zajedno na svojim stadionima možemo čak osigurati tu socijalnu distancu od 2 metra na tribinama. Znamo i sami da nam je prosjek posjeta takav da nam tribine zapravo su u nekoj 1/3 u prosjeku ispunjene i definitivno svi mi imamo svoje sektore na tribini, u Gorici ih imamo 6, 7, 8. Zapravo i definitivno kad bi podijelili grupice ljudi na 8 sektora, napravili socijalne distance, mislim da bi čak i to bilo moguće. Negdje smo opet pročitali asocijacija sportskog menadžmenta, mislim da je Alozije Janković jedan od njih, naš dragi prijatelj šahist, napravili su jednu anketu od 700 i nešto ispitanika iz sportske obitelji, pa su išli baš segmentalno postaviti pitanje na tom uzorku. Koliko bi objektivno sportaši, kad bi mogli krenuti, slažu li se da krenu prvo prva i druga kategorija, kako bi ti treninzi trebali izgledati, ali ono, zaista u svakom tom pitanju odgovor u nekim postocima je bio onako, iščitavao se pozitivan od strane tih ispitanika, želimo da se taj sport nastavi i u krajnjoj liniji govorili su i o tom socijalnom fizičkom distanciranju, to je američka riječ, social distance, ipak to je kod nas fizička distanca, da ljudi su spremni prihvatiti činjenicu da će biti možda malo udaljenosti na tribinama, ali da su uvjereni da će se igrati sport vrlo brzo s publikom. Što daje na neki način nadu da hrvatski čovjek ipak vjeruje i epidemiološkoj službi, a nekako i tom hrvatskom sportu da smo mi žilavi. Pa da, sigurno. Međutim, zapravo po meni tu postoje dva aspekta. Onog trenutka kad sport krene dolje na terenu, neće biti socijalne distance. I to je nemoguće osigurati. S druge strane, ajmo pogledati malo analizu. Mi nemamo niti jednog zaraženog sportaša, osim jednog koji je u boksu... Ma koji su napravili baš ludost jednu u ono vrijeme. Tako je. S druge strane, ako to gledamo i sa stanovišta medicine, mladi čovjek koji je u fizičkom naponu snage, u pripremama, znači mi to gledamo i na način da sportaši, pogotovo oni vrhunski sportaši, žive sportski, da je to posebna prehrana, vitamini, povrće. Čovjek stvara nekakav imunitet. I definitivno onog trenutka kad smo mi u treningu i kad smo puni u kondiciji, onda smatram da je i ta mogućnost zaraze puno manja. A mislim da je to i jedan od koraka da stvorimo i onaj imunitet krda, kako to volimo nazvat, i da pobjedimo i na taj način. Mislim da se kroz sport možemo boriti protiv pandemije, sigurno. Ono što je posebno važno. Kontaktiramo sa svim našim sportskim kolektivima kroz emisiju Sport nedjeljom, ali sad govorimo o nogometu. Hrvatska nogometna obitelj pokazala se ipak u konačnici da ste jedinstveni. Ne znaš na šta, mislim, bilo je i raznih oprečnih razmišljanja, pa čak su se novinski stupci punili, ali ovdje vidimo sada da je, kad je situacija došla, dogorila do noktiju zbog cjelokupne situacije, ujedinili ste se, posložili ste, imate puno ideja i puno akcija koje su pred vama. Pa da, da, svakako i definitivno meni je drago da je javnost počela shvaćati da mi ne radimo posao bez veze, nego jednostavno radimo u interesu hrvatskog sporta i hrvatskog nogometa, da smo jedna ozbiljna institucija i da u svakom koraku koji i odlukama koje provodimo i donosimo zapravo razmišljamo dugoročno, ne za sutra, nego za godinu, dvije unaprijed. Ja smatram da će to vrijeme pokazati da sve odluke koje donosimo da su dobre
i da će one biti itekako kvalitetne za hrvatski nogomet. Ja ću se malo našaliti, biti on novinarski cinik. Vidimo da ljubav cvate na relaciji izvršnog direktora i predsjednika saveza. To je vrlo važno jer kad glava je tu, onda izvršni odbor koji donosi odluke puno je lakše i puno trezvenije donosi neke zaključke. Predlažem samo da odemo, nećemo baš kratko, malo duže, ali sigurno će i gospodinu Nenadu Črnku, članu izvršnog odbora, biti zanimljivo čuti što kažu u Rijeci. Posjetili smo Rujevicu, sportski direktor Ivan Mance dao je zanimljiv intervju, pa će to biti šlagvort za neka druga pitanja. Ivan Mance, prije svega, dragi sportski prijatelji emisije Sport nedjeljom, sportski direktor, čestitke na novoj funkciji, možemo to tako reći, jel? Prije svega, hvala na pozivu i hvala vam na dolasku u Rijeku, evo da malo imamo drugačiji kadar vaše emisije, da nije samo studio. Drago mi je još jedno da ste došli. Mislim da je malo pre rano za čestitke. Naime, mediji su zakotrljali jednu priču koja naravno postoji i koja ima veze sa realnošću, ali ajmo sad čekati da se završi ova sezona koja je malo neobično teče trenutno, pa ćemo onda vidjeti šta će se događati. Iskreno, to je jedna Srećkova ideja koja traje već nekoliko godina, gdje on zastupa tezu da bi me trebalo nagraditi za nešto što sam radio s njim sve ove godine. Ja jedini uvjet koji uvijek imam da nastavim raditi ovaj posao je da Srećko Jurčić bude zadovoljan. On mi je stvarno velika potpora sve ove godine. Uglavnom, ako se nešto i malo promijeni, mislim da strateški ostajemo u istoj ekipi i dalje. Kakva je situacija u klubu? Pa evo, klub je stabilan s obzirom na vrijeme koje nas trenutno okružuje. Ovaj tjedan smo počeli, prva ekipa je počela sa laganim trenizima. Čekamo daljnje upute kriznog stožera, epidemiologa i vjerujemo da ćemo uskoro biti u jednom pravom ponovno nogometnom izdanju. A što se tiče ostalih stvari, za sada je sve u redu. Ajmo redom. Gdje je Damir Mišović predsjednik? A predsjednik je... Negdje zapeo u Dubaju. Predsjednik je procijenio da će u Dubaju ipak to biti lakše sa distance izdržati. Ali na kraju mislim da su se prevarili jer su zatvoreni policijski sati i mislim da je Hrvatska puno bolje odvodila ovu krizu nego sam Emirat. Je li on još uvijek traži nekog strateškog partnera, bez obzira što je korona kriza, ali relacije ostaju relacije? Mislim da on cijelo vrijeme prati situaciju i razgovara s puno ljudi, jer on je zaljubljen u Rijeku i na neki način i prema onome što je davao kroz zadnje intervjue naznake, htio bi Rijeku podići na još jedan viši nivo. U kojem smjeru će to ići, to ćete vjerovatno i vi u vašoj emisiji ugostiti Damira, pa ćete sa njim popričati, a i sigurno da će ovo vrijeme nakon krize pokazati. Je li treba Rijeci strateški partner? Svakome je dobrodošao u hrvatskom nogometu, jer znamo na koji način se mi financiramo. Što se tiče same financijske situacije trenutno, tu smo ispregovarali sa igračima novi način plaćanja ugovora u sljedećih 16 mjeseci, gdje su se igrači odrekli jednog znatnog dijela primanja i evo i ovim putem im zahvaljujem na jednoj susretljivosti i razumu i na neki način ljubavi prema klubu koji su pokazali i dali su na stabilnost bez obzira kako će se ovi prelazni rokovi nakon korona krize odvijeti. Kad si rekao 16 mjeseci, bome to jako dugo, jedan veliki period, mislim da ste jedan od rijetkih klubova koji je došao do 16 mjeseci, tako? Taj period, znači. Procijenili smo da nam taj period od 16 mjeseci daje vrijeme da bez obzira šta će se događati kroz ljetni prelazni rok, a čak i možda onaj zimski, da nećemo morati prodavati igrače u bescjenje. I daje nam jednostavno jednu stabilnost i vrijeme da se nakon ove korona krize sve ponovno izgradi i digne na neke realne razine. I to nam je bilo izuzetno važno upravo zbog ovih mladih igrača koje smo u zadnjih godinu dana gurnuli u prvu momčad i koji su iskoristili svoju šansu, te sada na tržištu su već interesantni ozbiljnim klubovima i postižu dobru vrijednost. I ne bih htjeli da tu na tome izgubimo. Nadam se da će se vremenski pokazati da smo donijeli dobre odluke. Koji je ovo dečko? Dinamo je uzeo neko mlado reprezentativca, neki Katić? Katinić, da. Katinić, to je dijete koje je prije godinu dana otišlo iz Rijeke. Bili smo tu susretljivi prema njemu i njegove obitelji. Nisu imali
viziju svoje budućnosti u Rijeci. Njemu je ugovor bio u isteku. Jednostavno smo mu otvorili vrata. Čekaj, nećete ništa imati od njega u budućnosti? Ne. Imaćemo nekakvu odštetu za razvoj. Je li smatraš da u ovom trenutku, s obzirom na zaista situaciju koja je u društvu i gospodarstvu definitivno teška, da bi možda i savez trebao imati neku strategiju pomoći možda klubovima ili Hrvatskoj nogometnoj ligi? Imaš li kakvu informaciju vezanu za to? Prije svega, u ovom momentu svaka je pomoć dobrodošla. Naravno, pomoć se može davati samo isključivo u zakonskim okvirima. U svakom slučaju vjerujem da u savezu razmišljaju i da će u okviru svojih mogućnosti moći pomoći klubovima. Naravno, moramo biti realni da se u nogometu i u našoj prvoj ligi u većini klubova troši razmjerno velik novac ili izuzetno velik novac kako se ide prema vrhu. I mislim da savez kao što je Hrvatski teško može na izuzetno izdašan način pomoći klubove. Ali da trebamo puno razgovarati, tražiti modele i prije svega da savez može apelirati na nekakve druge organe ili druga tijela koja onda mogu pomoći sportu, to mislim da je jako bitno. Tipa malo porezi, malo oporezivanja manja ili davanja klubova da ne moraju biti, recimo kod 25% bi bilo idealno. Pa da, mislim, teško je o tome pričati jer kad spomeneš samo P od poreza ili od bilo čega, cijela zemlja se digne na noge. Dobro, ali mi govorimo, Ivane, o 1% profesionalnog sporta, govorimo generalno 280.000 registriranih sportaša, o tome smo nešto u ofu razgovarali. No, ono što, ne smijemo gledati nogome samo kroz profesionalni nogome. Država mora stvoriti preduvjete da privrednici, da bogati ljudi, da ne znam, hrvatski turizam kad je moćan i kad je jak može uložiti u hrvatski nogomet i da mu i se to isplati. I servisirati te stvari. Ne samo u hrvatski nogomet, nego i u druge hrvatske sportove. Jer nogomet je uvijek isturen jer je medijski najzanimljiviji, jer se možda najveći novac tu okreće. Ali moramo misliti na cijeli hrvatski sport. Nije samo hrvatski sport Luka Modrić ili Bojan Bogdanović. Koliko god vrijedimo, toliko nekako na tržištu prodaje TV prava smo zaista na 10 miliona kuna. Čini mi se da je tu i Damir Mišković malo involviran. Pa, moje mišljenje je da je novac koji dolazi kroz TV prava u hrvatski nogomet apsurdno mali. Naš proizvod vrijedi više. Mi smo vice prvaci svijeta u nogometu, što je enorman uspjeh. Naši klubovi prodaju igrače najboljim europskim klubovima i najboljim ligama. Na kraju krajeva, prema onome što znam, apsolutno svi prate HNL i vole ga gledati. Ne samo kod nas, nego jednostavno to proizvod koji na neki način daje uvid u budućnost nogometa i nekih interesantnih igrača na tržištu. Vjerujem da ćemo u budućnosti ipak ići u boljem smjeru. Čak ne bih htio pričati o prošlosti, da li je rađeno krivo ili da li je neko trebao nešto bolje napraviti, ali vjerujem da nas u budućnosti čeka bolji novac. Da se povećaju ta davanja i to na neki način, ako ćemo razmišljati glavom Damira Miškovića ili ljudi koji su poduzetnici unutar Hrvatskog nogometnog saveza, koji bi odmah dao nekakav novac jer je sad preko potreban. Često se znamo komparirati sa Austrijom pa sa Norveškom, čitamo to posljednji dan, pa koliko vrijedi kad su TV pravo pitaju hrvatski nogomet, ali sigurno ne vrijedi 10. Ali sad je li vrijedi 15 ili 16, puno bi značilo i tih milijon eura više. Ma, apsolutno. Ne možemo mi uspoređivati sebe sa apsolutno ni jednom drugom zemljom. Mi moramo tražiti svoju priču i svoj put, ali svakako vrijedimo više nego šta nam sada TV prava se plaća. A kažu Norveška, tamo je čaša pive 100 kuna. Dakle, ako nas ne demantiraju ponuđači koji će u budućnosti nuditi možda i manje. Misliš da bi to, recimo, ako bi recimo Media Set recimo kupi naša prava, misliš da bi to mi bilo interesantno HNL? Pa mislim, sigurno će svako naći interese. Ja sam siguran da je HNL sa svime što nudi, sa tim brojem mladih igrača i sa svime interesantan i da je bolji i zanimljiviji od puno tih liga koji se pokazuju recimo i na našim tijelima. A bi spominjala se i ta udruga prvoligaša koja bi nekako zasebno tijelo trebala ponovno biti, pa da bi ona direktno pregovarala sa televizijama, ali što misliš o udruzi prvoligaša? Je li ona u budućnosti realna ili? Toliko se o tome priča da stvarno imam osjećaj da je to možda i važnija tema nego da li će koronavirus nas ostaviti na miru. Mislim da je realna mogućnost da će postojati i u budućnosti, ali mislim da je za hrvatske klubove najbitnija stvar da prestanemo se prepucavati preko medija, da krenemo sjediti za stol, da prestanemo biti isključivi i gledati isključivo svoj vlastiti klub i svoje vlastite interese, i da počnemo gledati šire. Ako ćemo mi razgovarati da li pod okriljem saveza, da li pod okriljem udruge prvoligaša,
da li u lokalnom kafiću, ali ako ćemo sa argumentima razgovarati i tražiti rješenja, imamo velike šanse napredovati. Ako ćemo biti isključivi, postavljati ultimatume, nemamo šanse ići naprijed. Ili biti kontra nekoga samo zato, kontra nečega samo zato što je neko drugi ko nam je sportski rival za to. A to je u Hrvatskoj veliki problem. Dobro, znamo na što misliš. Očekuješ li zaista da sad ova ekipa koja je na vlasti, da je sad možda vrijeme kako za društvenu katarzu, tako gospodarsku, a onda je konačno i da sport dobije ono zasluženo mjesto koje mu pripada. To je najbolji izvozni proizvod Hrvatske. Gledajte, ja sam već malo googlao tih priča. Taj sport dobiva mrvice. I tu stvarno ne želim pričati o nogometu. Želim pričati o drugim sportovima kao što su rukomet, kao što je odbojka, kao što je vaterpolo. Po čemu znači, je Rijeka bila poznata? Jasno. To su sportovi koji su ostavljeni u zapečku nekih događanja, sve znam. Na vjetrometini svih tih stvari. E sad, mi sportaši uvijek onako sportski, kad je frka, pognemo glavu, idemo radi dalje i čekamo neka bolja vremena. Ali ta bolja vremena se čekaju već desetljećima. Da. Vjerujem da se treba razmišljati o sportu i o strategiji razvoja sporta, zato što jednostavno naši klinci, naša mladost zaslužuje da im taj sport serviramo više nego ikada, jer su zaokupljeni nekim drugim stvarima i ne odrastaju onako kako smo mi odrastali. Ali moramo biti racionalni i mi. Mislim, ovu krizu mi ne možemo preživjeti zato što će država dati klubovima novce ili sportu novce. Ne, mi moramo sad biti racionalni. Moramo se stisnuti, smanjiti naše apetite, smanjiti naše potrebe i čekati neka bolja vremena koja će donijeti onda nove investicije. Trebamo biti racionalni. Apsolutno. Nalazimo se na stadionu Rujevica. Nema pasa, osim nas. Jel možeš zamisliti nogomet, iako bi dali sad sve da se igra nogomet pa bez prazni tribina, ali kad prođe ovaj rat i zvijeri odu, mislimo na epidemiju, malo će biti čudno, a? Sve će proći, ali recimo kada dođeš na Celtic Park u Glasgow, na ulazu piše nogomet je bez navijača ništa. I nogomet bez navijača je zaista ništa i bit će teško. Nadam se da će trajati što kraće, ali na neki dugi period apsolutno besmislen sport bez navijača. Dobro stojite drugo mjesto, vrlo ste aktivni u kupu. Šta ako prođete recimo dalje pa dođete do finala? Si ti zato da se igraju utakmice, recimo jedna finalna utakmica u Vinkovcima ili u Šibeniku ili Zadru, ili da se igraju dvije utakmice, recimo da dođe Rijeka u finale? Da, nisam uopće o tome razmišljao. Vi ste mi prvi put postavili takvo pitanje. Sigurno da bez obzira šta će se događati, Rijeka je tu možda od ovih klubova koji su unutra najviše udarena na neki način, jer smo trebali igrati domaću utakmicu pred našom publikom. Znamo svi da je na Rujevici atmosfera fenomenalna i da sad sigurno da se stvari malo mijenjaju. Mi vjerujemo da će se igrati utakmica s Osijekom. Ako se igra bez navijača, opet vjerujemo da ćemo dati sve od sebe i da ćemo imati šanse izboriti novo finale kupa. A šta će se kasnije događati, dobro ste pitanje postavili i možda bi trebalo i u Savezu razmotriti koje je rješenje za finale, jer finale bez gledatelja na nekom neutralnom terenu je vrlo upitno koliko je smisleno. Da, apsolutno. S nekakvim ovako finišom razgovora, čime bi bio zadovoljan? Trenutno smo drugi. Nadamo se da možemo drugi ostati. Ali da je to neki prioritet i neki pressing. Ali je bitna Europa? Europa nam je ključna. To je jedan od osnovnih detalja naše strategije i mi jednostavno tražimo da svake godine igramo u Europi. Da li će to biti drugo mjesto? Da li, daj Bože, kroz osvajanje kupa, jer trofej je ono što ostaje za uvijek, što ne može nikad niko obrisati ni otići, ni uzeti. Jer ajmo biti realni, da li se neko sjeća pred 10 godina ili 15 ko je bio drugi? Niko. Druga mjesta se ne pamti, niti se druga mjesta slave. Slave se trofeji i to je u redu. Ali u svakom slučaju ićemo utakmicu po utakmicu i nadamo se da ćemo se opet parkirati gore na stepenicu ispod vrha i da možemo u kupu napraviti još jedan korak. Samo morate nam napasti taj vrh vrlo brzo i to očekujemo i od Hajduka i od vas. Ne bude stalno ono prvo mjesto se zna da je Dinamo. Pa i od Osijeka. Osijek i od Osijeka, naravno. Osijek ulaže jako puno novaca. Absolutno. I treba im na tome čestitati. Grade prekrasan stadion i moramo
biti sad realni da stvarno imamo nekoliko klubova koji rade ozbiljan posao. Na kraju krajeva Lokomotiva je sa vrlo mladom momčadi uvijek nezgodna. Uvijek nezgodna, imaju super trenera koji je izvukao i napravio dobre stvari sa tim mladim igračima. Tako da mislim da se rade dobre stvari. I Gorica koja je imala možda jedan loši mjesec gdje je Sergej otišao, ali i oni su dokazali već sa godinama da znaju šta rade. Vratit će se Belupo sigurno kroz njihovu farmaceutsku industriju još jači nakon ove krize. Da. Tako da čekaju nas dobre stvari. Samo moramo biti racionalni i možda se malo svi skupa skupiti i da to izguramo. Ali treba nam malo i zajedništva u svemu tome. Jasno. Na tome moramo inzistirati. Daj mi reci, tu negdje Rožman spava? Na stadion. Jeste zadovoljni trenerom? Ma, mislim da smo doveli fantastičnog trenera, baš onako kakav nam je trebao. Jel voli mlade? Pa je, on je po tome bio poznat u Domžalama. Mm. I mi smo već dugo održavali kontakte sa njime. I radi pravi posao, afirmirao je već nekoliko naših klinaca iz akademije. Veliki je radnik, veliki je profesionalac. Kad sam mu rekao da ćemo mu tu urediti apartman, da tu može spavati, onda je rekao, pa dobro, i ovako sam po cijele dana na Rojevici, idem samo kući spavati, nema problema, mogu ovdje. I radite malo na omladinskoj školi još više. To je, to nam je u ovoj strategiji novoj od 5 godina, nam je to jako bitno. I okrenuli smo se školi nogometa i prvi rezultati su došli. Dobre, stanimo, toliko za razgovor, hvala ti lijepo na razgovor, jer poliče nas voda, pogledaj. Još imaš 2 metra, Ivane, i onda smo gotovi. Toplo je U svakom slučaju, hvala ti lijepa na gostovanju. Hvala vama i ja se nadam da se vidimo u Zagrebu nakon ove korone. A mi idemo dalje. Svakodnevnica nam se svima preko noći promijenila, ali KTC supermarketi, poljoljekarne i benzinske posluju i dalje za vas. Podržimo jedni druge i u ovim novim okolnostima. Čuvajte sebe, jer čuvajući sebe, čuvate i druge. Vaš KTC. Ispitaj. Istraži. Isprobaj. Izvidi. Skloni se. Isplivaj se. Ispuši se. Zavuci se unutra. Izvuci se van. Pogledaj. Pogledaj opet. Slijedi kompas i izgubi se za svijet oko sebe. Jer svaki dan otkriješ nešto novo. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOGS Automat klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOGS HR. Postati bolji znači promijeniti se, ostaviti iza sebe ono što smo bili jučer i stvoriti ono što ćemo biti sutra, bolja verzija sebe. Svi to mogu, ali samo odvažni to doista učine. Od sada smo Crobet, Lutrija HR. Las Vegas je stigao u Varaždin. U shopping centru Lumini otvorio se najveći automat klub u regiji. Na više od 1800 kvadrata, od 0 do 24 sata. Čeka vas najbolji izbor automata za igre na sreću. Jackpot od 300.000 kuna, nagradne igre i još puno, puno više. Ribaj Stars Varaždin. Otkri igrača u sebi. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOGS Automat klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOGS HR. Evo ga, Nedo, čuli smo što je rekao na neki način. Mance, svi su sretni prije svega što su počeli trenirati, što su u dobrom raspoloženju. Živite u klubovima od prodaje igrača. 50 miliona na hrvatskom sportu se generalno potroši na rekvizite, na ulaznice, na gadgete 8 milijardi. Na kina 150 miliona, dakle, nemamo baš tu neku kulturu kupovanja ili empatije prema svom klubu u toj mjeri, govorimo generalno. I sada se postavlja naravno pitanje kakav će to biti nogomet koji ćemo generalno gledati u nastavku mjeseci, pa čak i godina.
Pa u ovom trenutku sigurno u početku će biti drugačiji. I definitivno će ne samo klubovi, sportaši, zapravo i mi koji smo u pozadini i u logistici, morat prihvatiti nekakve nove uvjete i morat ćemo se pregrupirati što se tiče. Govorimo organizacijske uvjete i same uvjete na terenu. Međutim, smatram da je to nekakav prijelazni period ka nekom levelu višem, koji će možda evoluirati i na neku višu razinu od ove dosadašnje, jer definitivno s jedne strane ova pandemija će nas naučiti da moramo biti oprezni, a s druge strane ja sam uvjeren da ćemo u sljedećih nekoliko mjeseci zapravo imati rješenje za nju i vjerojatno i cjepivo. Na kraju krajeva, što će biti garancija ukoliko se neće neke druge stvari pojavljivati, da se stvari vrate na svoje mjesto. Zapravo globalno u svijetu je problematika ekonomije i gospodarstva koja je ključna za razvoj pogotovo profesionalnog sporta i za nekakav iskorak i napredak. Pa ja vjerujem zapravo da će nam trebati godina, dvije, da posložimo sve aktivnosti onako, pogotovo financijske u klubovima, ali mislim da uvijek stari ljudi kažu iz svakog zla izađe neko dobro, pa ja vjerujem da će tako biti za ovog. Nenad Črnko, predsjednik je Hrvatskog nogometnog kluba Gorice i naš medijski partner Max, tjednik Max, imate jedan veliki ekskluzivni intervju kojeg si dao našem kolegi Željku Jankoviću i moram priznati da dugo godina se poznamo, ali neke stvari sam ja osobno naučio od tebe. Ja mislim da sportski ljudi bi bili posebno sretni i zadovoljni da znaju da recimo u izvršnom odboru postoji čovjek, evo govorimo sad o Nenadu Črnki, koji je na neki način prošao sve stepenice, to smo više puta govorili u emisiji Hrvatskog nogometa. S 23 godine ste bili predsjednik jednog nogometnog kluba, bavite se IT tehnologijom, to moram samo čisto radi ljudi koji, jer ja sam neke stvari naučio, bili ste vratar. Dakle, prilično kad govorimo i sa riječkom u off rekordu pričom, pa i u Osijeku, pa i u Splitu, spominje se tvoje ime na neki način kao ovaj ime koje, viš, kako je on to uspio, kako je on u jednoj sredini koja nije Split, Rijeka, Osijek, da ruku stavimo na srce, uspio si na neki način ti, ali i ostali tvoji kolege iz zajednice sportskih udruga Velike Gorice, napraviti jedan taj sjajan balans između politike. Znači, govorimo ipak o lokalnoj zajednici koja je još uvijek potrebita našem sportu i sporta. Je li to na neki način tvoj jedan od najvećih uspjeha, na neki način što si uspio sve ove naše glave koje su ponekad usijane izbalansirati? Pa ne znam, meni je to nekakva životna logika i mislim da bi svi tako trebali razmišljati. Prvenstveno u svakom koraku koji radiš i koji obavljaš, da li je on vezan za posao, za nekakav privatni život ili društveni život, najbitnije je poštenje. I zapravo najbitnije je da sve ono što ljudi isplaniraju, razgovaraju, dogovore, da imaju pošten pristup u tome i da na neki način ne postoji nekakav minus u svemu tome da se neko osjeća oštećen. Ja osobno mislim, ja sam to rekao u nekoliko navrata, bez obzira što sam pripadnik političke opcije, da je moja stranka Velika Gorica i da ja u interesu grada Velike Gorice mogu razgovarati sa svima i upravo zbog toga ja u svojoj skupštini, u klubu, u upravi imam pripadnike svih političkih opcija i mi kad ne razgovaramo o politici, razgovaramo o Velikoj Gorici. Samo jedna mala digresija, je li i dalje imaš svaki put neki novi mobitel koji izađe? To ti je obsesija? Pa u biti je. Dobro. E sad ovako, s obzirom da je iznimno važno da ljudima damo sliku da hrvatski nogomet ima takve ljude, a nije jedini, ali evo, sad je Nenad Črnko naš gost. U posljednje vrijeme moramo se dotaknuti, to je nešto smo sa Ivanom Mancijom razgovarali na Rujevici, ta prava za hrvatski nogomet, kako to sada u doba pandemije se ide sa jednim takvim natječajem, zašto se traži strateški partner, odnosno posrednik, udruga, agencija koja tek će za 2 godine ova postojeća izgubiti ta prava, ali nekako ne sumnjamo kad ste do sada ovako neke stvari odradili da sad imate nekoga sa rukavu. Damir Mišković je jedan od ljudi koji ima iznimno veliku širinu pogleda u razvoju uopće hrvatskog sporta i nogometa. I u ovom trenutku se izvršni odbor
zajedno sa njim na čelu na kraju u tim nekim segmentima uz veliki suport predsjednika Šukera i izvršnog direktora Marijana Kustića, uhvatio u koštac problematike, zapravo financijske problematike HNL-a i definitivno smatram da će Hrvatski nogometni savez u sljedećim nekakvim koracima uspjet donijeti hrvatskom nogometu ono što zapravo hrvatski nogomet i zaslužuje. Hrvatski nogometni savez je iznimno ozbiljna institucija i bez obzira na to što netko kaže sad vi ste pustili natječaj sad kad je pandemija, na kraju krajeva mi imamo 2 godine. Smatram da imamo velike šanse da i unatoč pandemiji mi zapravo riješimo taj posao već možda i sada. Ako ga ne riješimo, raspisat ćemo novi natječaj, napravit ćemo novu platformu, nove pripreme, raspisat ćemo ponovno natječaj za 6 mjeseci. Uglavnom se potpisuju ugovori 4, 5 ili 6 godina. Znači li to da je Damir Mišković ono što je izjavio u medijima, da bi sada to otprilike 10 puta bilo više za klubove? Pa ja iskreno zapravo ne mogu govoriti o tome. Mi znamo da unutar klubova vlada nekakvo mišljenje, a sad ako govorim i o stavu Gorice, da je sve što se dobije negdje između 2,5, 3, 4 puta više u odnosu na sadašnje stanje odlično za hrvatski nogomet. Ako to bude 10 puta više, da pače. S druge strane, realno mislim da je u ovom trenutku 3 do 4 milijuna kuna realnost koju bi hrvatski nogomet mogao tražiti. Ali ono što je bitno, vi morate znati da je u početnoj fazi godinu, dvije ili tri, to je isključivo kapital neke tvrtke koja ulaže. Da bi vi stvorili iz HNL-a, mene ne interesira samo da netko zakupi TV prava i da ta TV prava zapravo budu prihod klubova, a da gospodarski to nema neki drugačiji element. Dobro, vi bi te novce investirali u klubu? Mene interesira da taj HNL postane brend na nekim međunarodnim, internacionalnim razinama, da na kraju krajeva se vrti na svim platformama u Hrvatskoj i da svaka kuća u Hrvatskoj ima pristup HNL-u na taj način, jer onda ću i ja kao predsjednik Gorice i moj marketing moći kapitalizirati tu svoju aktivnost možda 3 ili 4 puta više sa marketingom oko stadiona i reklamom. Kad gledamo statistiku, odnosno tu ljestvicu od engleske lige 1,6 milijarde nečega, pa do švedskih liga, norveških po 46 miliona i tako dalje. Mi bi sretni bili po ovoj računici zadovoljni s nekakvih 15-ak, to bi bilo super. Mi moramo biti svjesni da s jedne strane mi imamo ograničenje u broju stanovnika Hrvatske. I Hrvatska nije zemlja u kojoj se nešto može dobro prodati. S druge strane, imamo kontra varijanta, to je brend hrvatskog nogometa koji je drugi na svijetu. Jasno, da. I mi u ovom trenutku, kad govorimo o marketingu i ekonomiji, moramo razmišljati o svijetu i Europi i prodat ga tamo, pa i HNL prodat tamo u jednoj Kini, na kraju preko TV prava, takvih Americi ili ne znam gdje. Zašto ga ne bi prodali u Argentinu, Čile, gdje ima i hrvatske populacije koja će vjerojatno gledat, a kroz to onda izbrendirat marketing i vratit novce. Inozemni kapital je po meni bitniji nego domaći. Mi od domaćeg kapitala nećemo puno moći očekivati u sljedećih nekoliko godina. Što da se baš sada, u ovom trenutku post-pandemijske krize, pojavi nekakav strani investitor koji baš želi, uz naravno pomoć, pretpostavimo, lokalne uprave, ali i države. Što da dođe nekakav investitor iz Kine, Indije ili Amerike i kaže, evo, želimo vam napraviti nacionalni stadion u Zagrebu? Ja sam nekoliko puta ponovio i kad sam ovo rekao da iz svakog zla izađe neko dobro, mislim da bi sad trebali svi skupiti glave i napraviti jednu stratešku politiku razvoja sporta. Kad to govorim, ja ne smatram, moj nekakav prvi cilj je da bi i Vlada Republike Hrvatske i Hrvatski sabor zajedno sa Središnjim državnim uredom za šport, na kraju krajeva, svi su pokazali sada da u nekim potezima imaju vizije i nekoliko koraka ispred drugih.
da napravimo jednu gospodarsku, poreznu politiku koja će zapravo pomoći sportu. Ja ne smatram da država treba dati svoj novac. Smatram da država možda treba donijeti... Dobro, može rasteretiti. Tako je. Mora donijeti nekakav jedinstven porezni sustav od, na primjer, 25% od porezivanja sportaša, trenera, sportskih djelatnika. S tim bi stimulirali i amatere da uđu u porezni sustav i da zapravo na neki način amatera ima puno više od profesionalaca. Ja čak tvrdim da bi kad bi kalkulaciju stavili na stol, da bi državni proračun dobio više nego sada s tog aspekta. Druga stvar, moramo donijeti mjere prema ljudima koji investiraju i ulažu u sport. I to puno puta nekakve govorimo. Olakšice gospodarskim subjektima koje ne moraju biti velike, ali mogu biti primjerene za ono što se ulaže u infrastrukturu u lokalnim zajednicama. Mi u Velikoj Gorici imamo Atlantic grupu, Lidl, Unicomerc, zračnu luku. Svi oni imaju sjedište u Velikoj Gorici. Ako bi država omogućila nekakve olakšice kroz porezna davanja takvim tvrtkama koje ulažu u sport, ja vjerujem da bi se i oni možda prelomili i neke stvari ulagali. I treća stvar, a to je gospodarska, ekonomska politika prema stranim ulaganjima i investicijama u sport. Ali hoće li Hrvatski nogometni savez, recimo, podržati obje ručke ako dođe nekakav strateški partner i kaže napravit ćemo stadion u Blatu ili u Maksimiru ili u Velikoj Gorici? Ma mislim da to pitanje uopće je neupitno i da Hrvatski nogometni savez će stati iza svakog ozbiljnog investitora i za svake ozbiljne investicije u hrvatski nogomet, odnosno infrastrukturu. S druge strane, samo ću reći da je ovo prilika i u hrvatskoj politici na kraju krajeva da možda skinemo i maknemo one političke predrasude. Mi smo lijevi, mi smo desni. O tome sam govorio. Ajmo reći jedanput u jednom zakonu, samo u jednom zakonu, naša stranka je hrvatski sport. Ajmo svi skupa staviti glave zajedno. Svi smo mi na kraju krajeva i u HDZ-u, i u SDP-u, i u MOST-u, i u svim drugim strankama koje funkcioniraju unutar Hrvatske, sportaši. Jasno. Svi. Nedo, hvala ti lijepo na dolasku emisiju. Hvala tebi, Ante. Djece de Vita, je li to još uvijek hrvatski ili je to slovenski klub? Razgovaramo sa direktorom košarkaškog kluba Olimpija CD Vita, Davorom Užbincom, o planovima, o trenutnoj situaciji, o planovima naravno i kako je ABA liga u pitanju, a tako o budućnosti tog kluba. Dragi sportski prijatelji, CD Vita Olimpija u ovoj godini predstavnik slovenskog, odnosno slovenske košarke, Davor Žbinec, direktor košarkaškog kluba CD Vita Olimpija. Nismo se družili, ali evo sad spletom okolnosti malo da vidimo šta ima, kako radite. Dobar dan, Ante, dobar dan, dragi gledalci. Nažalost, evo, svi smo mi, pogotovo koji dolazimo iz sporta, ovisnici o sportskim događajima, pratimo sve i ovo sad za nas je omrtvilo je zbilja teško. Čekali smo par dana da vidimo kako će se šta odvija događati, međutim kako je nakon toga slovensko prvenstvo i završeno da neće ove godine biti odigrano, znači prekinuto je natjecanje. A nema prvaka? Nema prvaka, ne. Znači nema ni. U tom dijelu počeli smo sa optimalizacijom, ja to zovem ono iz poslovnih izraz, optimalizacijom troškova. Jednostavno, jer znali smo da će što se sad u zadnji mjesec dana događa, da imat ćemo probleme određene sa sponzorima, da se neće moći svi pratiti jednostavno. Što je s ekipom? I mi smo u tom trenutku krenuli isto u pokušaj dogovora sa igračima. I mogu reći da smo vrlo uspješni. Na vrijeme smo krenuli, zbilja i igrači su imali tu i njihovi agenti vrlo veliko razumijevanje za situaciju u kojoj smo se našli. Mi sa većinom igrača već dogovorili, a mislim da evo, u roku nekoliko dana praktički sa cijelom ekipom ćemo na neki način prekinuti ugovore. I sada imamo konferenciju, videokonferenciju klubova regionalne košarkaške lige koja još uvijek čeka odgovor prije svega Eurolige i tako dalje. A šta ako se nekakav model nađe da se u šestom mjesecu nešto odigra? Gdje vam je ekipa? Znači, mi imamo nekoliko, mislim, možemo skupiti ekipu da se odigra. Znači, ali nije to sad, mislim da je to u ovom trenutku u drugom planu. Makar, to je sad jedno pitanje, znači, Euroliga više nema ugovor sa, ABA liga više nema ugovor sa Euroligom, tako da pobjednik više automatski ne ide u Euroligu. Od ove sezone? Od ove sezone. Euroliga si uzela to pravo sada da ona može odlučiti i zabrati koji klub će ići. E, vi imate sad, ok, možemo reći da smo mi... Neovisno da je prvenstvo završilo i da je CD Vita Olimpija tako prva, je. Oni kažu mi ćemo uzeti budućnost. Tako, može. Mogu isto uzeti nas ili nekog trećeg. Ne, znači, u tom dijelu su si oni uzeli pravo. Ma zato jer, pa,
Euroliga radi jedan biznis model. Znači, dobro, to je, oni idu prema NBA ligi, model NBA ligi. Upravo, tako, oni prate, to je financijski svake godine sve jača i jača liga i oni gledaju, neće si dozvoliti da nemaju centre koji nisu financijski dovoljno moćni i ne mogu pratiti. Prije dvije godine je budućnost bila, ali mislim da je to na granici. Mislim da već kroz koju godinu, možda i ove godine kad bi budućnost bila prvak, mislim da bi ju prihvatili, ali već kada bi bio Mornar nisam siguran da li bi prihvatili, jer nema te financijske moći da... Znači, u srijedu smo imali sastanak, neformalni sastanak, gdje su svi klubovi bili prisutni, video danas tehnologija omogućavate video conference callove. I koji je neki? I sad, nismo praktički došli do nikakvog zaključka. Osim što svi se slažemo da smatramo da treba se naći, ali pod uvjetom da zdravstvo, to zdravlje, medicina dozvoli, epidemiološka služba kaže da, ja. Da se može igrati, da se nađe sportsko rješenje. Znači, da nema rješenja za zelenim stolom. Iskreno, mi isto stojimo na tome, jer cijela sezona je prošla, ostalo još jedno kolo i play-off. Treba omogućiti kroz play-off svima jednaku šansu, ja, da se vidi tamo. Ali realno, mislim da će biti jako teško da se to odigra. Četvrto mjesto do ovoga prekida, je li to nešto odlazak Slavena Rimca? Dakle, jeste li bili zadovoljni baš do tog trenutka? Kako samo gledati taj dio? Mi smo ovu godinu uzeli kao jednu tranzitnu prelaznu godinu koju ćemo pokušati posložiti sve kako sportske, tako i poslovne stvari da bi bili spremni za periode koji idu. Mi smo, da ste pitali, u 12. mjesecu rekao bi da bi sigurno dočekali kraj sezone sa Rim. Međutim, nama se zalomi takva crna serija. Mi uđemo u drugi dio sa 4 poraza, gdje smo realno trebali 3 pobjede, a sa jednom bi bili dalje. I sad više jednostavno izgubila se kontrola nad ekipom i mi smo morali neki korak poduzeti, što zbilja nisam imao uopće namjeru da u tom dijelu da radim. Je li opravdava ABA Liga neku svoju esenciju? Ali dobro, ovo što se ne pita, ja smatram da je ABA Liga dobar projekt. Da treba možda napraviti određene promjene, modalitete, naći bolju suradnju sa savezima, mislim da. Da se mora dati. Ali pogledajte sad Hrvatsku ligu. Slična vam je situacija u Slovenskoj. Znači, imate veliki broj klubova koji praktički preživljavaju. I naše lige, jedna i druga, su više amaterske lige nego profesionalne. I to isto mi pokušavamo, Hrvatski košarkaški savez, isto koji slovenski, pokušavaju nešto napraviti na tome, međutim, nema financija, nema interesa. I vrlo je teško složiti. Nama sad već godina i prije kad smo bili ovdje i sad isto savez pokušava uvjeriti Cibonu i Zadar da igraju hrvatsko prvenstvo i plus da igraju FIBA-ino europsko natjecanje. Međutim, sponzori, neki određeni koji dolaze, imaju puno veći interes sponzorirati klub koji igra u regiji nego koji igra sad u, ne znam, Turskoj, Litvi ili nekoj drugoj. Znači, to su velike razlike. Iako opet moramo priznati da fali, da govorimo u Hrvatskoj i Zagrebu ili Splitu, Zadru, fali nam Evropa, mislim. Apsolutno, ja sam za to, mislim, ne, da mi bi trebali, samo, nažalost, vi to ne možete pratiti. Onako brzo potezno za 3 pitanja, da li hoće, svi kažu ništa više neće biti kao prije, hoćemo li svi postati pametniji po pitanju ulaganja u sport i je li ovo prilika, uvijek to pitamo, za resetiranje? Ja mislim da i da bi trebala biti. Da se neke vrijednosti postave na druge osnove, druge kriterije. Vi pogledajte koliko je sport jaka industrija. Kad u Americi oni razmišljaju, znači razmišlja se na najvišem vrhu kako da nađu način da se NBA, ne znam, ovaj bejzbol liga i ove sad nastave igrati. Pa makar i bez ogroman je to biznis. Znači, ja već sad razmišljam, mislim, u klubu razmišljamo o modelu, mislimo da će se lige igrati. Naravno, ako baš pandemija ne bude dramatična, ali ako ide u ovom nekom dijelu. Radimo model da nemamo uopće gledalca. Znači, razmišljate o različitim varijantama za sljedeću sezonu. Da. Kako ste se, jedna rečenica, je li, kako je u Ljubljani? Čekaj, ovako, kako je u Ljubljani, je li bolje nego u Zagrebu? Dobro ga. Je li žao malo da ste otišli iz Zagreba? Pa, mislim, naravno da, postoje tu su dvije stvari. S jedne, znači, ja sam rođen i Zagrebčan, čitav život sam ovdje, jasno. Svi prijatelji, svi su mi ovdje, odrastao sam tu i volim Zagreb i jednostavno to je moj grad i tu se najbolje osjećam. Ljudi su rekli, pa kako ćeš sad iz Hrvatske, Slovenije, dva kluba spojiti, ali kao jedan poslovni model, to je vrlo interesantna priča. Koliko je trebalo da se kliknete i kažete idemo gore? Koliko je trajalo? Par mjeseci. Tri mjeseca smo mi bili u razgovorima, analizama, pripremama za sve to. Nije to jednostavna stvar. Jasne. Trebalo je naći model kako prvo prebaciti klub
iz Zagreba u Ljubljanu, nakon toga kako sve to spojiti. I to je bila naša želja, ali onda isto kako to uvjeriti ljude od strane kluba. Čini mi se da su Ljubljančani dobro reagirali. Ja mogu reći puno pozitivnije nego što sam mislio. Ja sam mislio da će biti dosta, mislim, skepse uvijek ima. Uvijek ima negativnih ljudi, mislim, koji ovdje, koji tamo, znači tu nema. Ali generalno jako, jako pozitivni. I ono što je meni kao direktoru kluba puno lakše, imaju puno bolju volju za pomoć. Znači za sponzorstva, za ulazi, za neke. Taj klub puno više, neću reći sad, ok, Cedevita je specifična bila u Zagrebu, ali gledam, ulaganje u sport je puno kvalitetnije nego što je u Hrvatskoj. Znači, nego jedan samo za bivšu Cedevitu, ne gledamo. Još bih samo tu rekao, mi kad smo radili, mi smo tražili model kako da zadržimo dio kluba u Zagrebu. Znači, mi smo htjeli omladinski pogon, drugu ekipu napraviti. Nažalost, to ono kako smo mi zamislili nije uspjelo. Je li Cedevita hrvatski klub? Cedevita junior je apsolutno hrvatski klub, a Cedevita Olimpija sportski i u ovom trenutku je slovenski klub. To nam je jasno, da. Nego suštinski. Međutim, smijemo li mi sportski fanatici, ljubitelji sporta, pustiti tek tako lako da Cedevita jednostavno klizne, da definitivno ne bude to za... Ima li Cedevita junior budućnost u prvoj hrvatskoj košarkaškoj ligi, premijer ligi? Naša ambicija je da imamo, znači, Cedevitu Olimpiju kao noseći klub koji bi igrao evropska natjecanja plus ABA ligu i bio u vrhu za tamo, znači na visokom profesionalnom nivou, da se bori za najviše trofeje, a Cedevita junior u Zagrebu da bude razvojni klub koji će doći u premijer ligu. Tako, naša ambicija je, naravno, kako će mogućnosti dozvoljavati. Nije nam to ova primarna stvar, ali želja nam je da imamo klub u premijer ligi koji će primarno imati razvoj mladih igrača. Dobar odnos sa KKS-om ili kako može biti bolji? Pa mislim, mi smo uvijek imali korektno. Znači, ja volim to profesionalno imati. Dosta puta smo se ne slagali oko nekih stvari, ali ja vjerujem u ovaj dio, mislim ne u dio, nego vjerujem u vodeće ljude da žele najbolje hrvatskoj košarci. Isto kao što sam ja želio dok sam bio ovdje, mislim želim i sad u tom dijelu da zbilja najbolje, ali ne slažemo se oko puta kako doći do tamo. Puno sportske sreće želimo i držite se ovdje na hrvatskom teritoriju, onako. Nadam se da će to sve što prije proći i da ćemo se vratiti u neke normalne tokove života. I da pričamo ko je pobjedio, ko je izgubio. Upravo tako. Hvala ti lijepa na razgovor. Evo ga, idemo dalje, poštovani gledatelji, imamo još jako, jako puno toga. Postati bolji znači promijeniti se, ostaviti iza sebe ono što smo bili jučer i stvoriti ono što ćemo biti sutra, bolja verzija sebe. Svi to mogu, ali samo odvažni to doista učine. Od sada smo Crobet, Lutrija HR. Svakodnevnica nam se svima preko noći promijenila, ali KTC supermarketi, poljoljekarne i benzinske posluju i dalje za vas. Podržimo jedni druge i u ovim novim okolnostima. Čuvajte sebe, jer čuvajući sebe, čuvate i druge. Vaš KTC. Las Vegas je stigao u Varaždin. U shopping centru Lumini otvorio se najveći automat klub u regiji. Na više od 1800 kvadrata, od 0 do 24 sata. Čeka vas najbolji izbor automata za igre na sreću. Jackpot od 300.000 kuna, nagradne igre i još puno, puno više. Ribaj Stars Varaždin. Otkri igrača u sebi. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOX Automat Klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOX.hr. Tamo gdje drugi vide zidove i prozore, vi vidite dom. Gdje drugi vide namještaj, vi vidite ljubav i ostvarene snove. A gdje drugi vide samo sliku, vi vidite umjetničko djelo. Za vas je to najvrijednija imovina koju posjedujete. Osigurajte je s Adriatic osiguranjem, jer mi na stvari gledamo kao i vi. Adriatic osiguranje. Za plovidbe pred vama. Svakodnevnica nam se svima preko noći promijenila, ali KTC supermarketi, poljoljekarne i benzinske posluju i dalje za vas. Podržimo jedni druge i u ovim novim okolnostima. Čuvajte sebe, jer čuvajući sebe, čuvate i druge. Vaš KTC. Dobrodošli nazad, dragi prijatelji.
u dobrom ritmu nastavljamo dalje, 603. emisija 14. sezona i ono što Sport nedjeljom standardno dobro radi je priča o sportašima, osobama s invaliditetom, a nekako potvrdu dobrog rada dali su nam i Središnje državno ureda, da nismo ni postavili pitanje, a već su rekli, a nema razlike, jedni i drugi su naši sportski uspješnici i vedete o kojima skrbimo svim sredstvima i svim mogućim nastojanjima, pa onda kad je tako, sretni i zadovoljni ulazimo i u ovo izdanje emisije sa predsjednikom Hrvatskog paraolimpijskog odbora Ratkom Kovačem, koji je naš gost. Ratko, hvala lijepa na dolasku u emisiju Sport nedjeljom. Hvala na pozivu. I ovo na neki način jedan od naših predsjednika ili je predsjednik Hrvatskog olimpijskog odbora ili je Središnji državni ured, a sada kad smo govorili o onim najkritičnijim trenucima s njima, sada je evo Ratko, imaš čast reći, otvaram ovaj tjedan početak priprema naših sportaša prve i druge kategorije, jedan predsjednik našeg odbora. Da, da, to smo željno očekivali da naši sportaši, barem najkvalitetniji paraolimpijski kandidati, vrhunski sportaši, mogu početi sa treninzima, doduše u jasno pridržavajući se svih higijensko-epidemioloških pravila, ali preduga pauza ne bi bila dobra, tako da očekujemo da sada od sutra krenu sa treninzima. Oni su doduše i jesu radili. Tamo sam to htio reći, oni da. Oni jesu doduše radili kod kuće u dnevnom kontaktu. A koji svi ostali? Sa trenerima, jer to su mladi organizmi koji su navikli na napore i ne bi bilo dobro potpuno opuštanje, ali evo, oni, kažem, su radili i vjerujem sada da će se uključiti u treninge na otvorenom, a isto tako ima i mogućnosti i za treninge u dvoranama. U dvoranama, da. Ali moramo kazati ono što smo rekli, da zašto smo ponosni, jer cijelo vrijeme držimo istu štangu, jednu i drugu stranu, i sportaši sa i bez invaliditeta su jedno, je li na neki način, znam da si gledao emisiju Sport nedjeljom kad su bili čelnici i Hrvatskog olimpijskog odbora, ali posebno dužnosnici Središnje državnog ureda za sport, kako nas je zamjenik tajnika odmah prekinuo. Ante, sportaši sa invaliditetom, oni su nama apsolutno jednaki koji ostali naši olimpijci. Pa je. Puno to znači. Da, puno to znači i treba tako biti. Sportaši sa invaliditetom uvijek se nalaze pred većim izazovima. Ne? Nekima je potrebna i asistencija kod treninga, neka dodatna oprema i to su složeniji uvjeti koji se trebaju složiti, ali imamo i niz jako lijepih primjera naših sportskih junaka koji stvarno žive taj sportski život, a i probijaju se i dalje. Školuju se, studiraju, završavaju studije i kasnije se zapošljavaju. Dakle, i dual karijeru razvijaju. Pa kad je već dobar šlagvort kazan, Ratko, sa tvoje strane, ajde onda da prekinemo ovaj razgovor, ali brzo potezno. Otićemo do Kutine, pa neka naši gledatelji upravo upoznaju jednog od tih sportaša. Riječ je o Matiju Soupu, našem brončanom svjetskom u bacanju kugle sa proteklog svjetskog prvenstva u Dubaju. Brončana medalja. Dvije godine prije toga četvrto mjesto, za centimetar pobjegla medalja. Dakle, jedan sjajan mladi momak, ja ću reći mali, a veliki čovjek. Ponekad zaista imamo privilegiju, radeći ovaj posao, da nas vrhunski sportaši ugoste u svom životnom i sportskom ambijentu. Matija Soup, naš vrhunski sportaš, osoba sa invaliditetom, kada je u pitanju atletika i bacanje kugle, ali bacanje diska. Matija, hvala ti lijepa što sam se ugostio u svojoj Kutini. Kako si, kako provodiš prije svega vrijeme ovo? Prije svega hvala što ste došli, što ste me ugostili u vašoj emisiji. Pa evo, došla su čudna vremena, potres i neki virusi, ali eto, pokušavam koliko toliko voditi neki normalan sportski život. Treniram, učim za faks i tako, uspijam, kombiniram neke stvari
kemijam, kako ću odraditi koji trening, tako da dosta dobro mi ide. Ovo je trebala biti paraolimpijska godina. Ti si, možemo svako kazati, kada je u pitanju bacanje kugle, brončani sa svjetskog prvenstva prošle godine u Dubaju, a prije toga godinu dana ranije pobjeglo ti je... 2017. 3 godine, ja sam u 2019. 2017. na svjetskom prvenstvu u Londonu, je li tako? Tako je, tamo mi je... Centimetar! Da. Nažalost pobjedom... Ali, znam da ti, sad ćeš ti meni, sve znam što ćeš, nažalost centimetar, ali da. Kontinuitet imaš? Je, tako Pus. Je. Sad reci. Tako je. Pa kao što sam rekao, ono, u zadnjoj seriji mi je pobjeglo taj jedan centimetar, iznimna teška konkurencija, svjetska klasa, tu su dečki iz Rusije, iz Iraka, a rekao sam si, to mi je bila jedna velika škola, neće se više ponoviti, trenirao sam još jači, to mi je bio još veći motiv, i na kraju, na posljedku, 2019. svjetsko prvenstvo u Dubaju, uspio sam osvojiti onaj svoj zadani cilj, medalju na svjetskom prvenstvu, moja najveća i najvrijednija medalja za koju sam se stvarno od kada treniram pripremao za to. I ovo je trebalo biti nekako, ja ću reći, vrhunac godina 2020. kao što smo rekli, paraolimpijska godina, evo, prolongirano za godinu dana. Tako je, eto, nažalost, odlično sam bio u formi. 2020. bi trebala biti ta prava godina koja će obilježiti zapravo moju cijelu karijeru. Pripremali smo se na tu medalju na paralimpijskim igrama. Bio sam ono, top forma, rezultati su skakali, ali eto, nažalost, desila se situacija koja se desila. Ali mislim da to može biti jedna pozitivna stvar. Mogu se posvetiti nekakvoj rehabilitaciji od ovih silnih napornih treninga. Mogu se posvetiti i očajanju nekih manjih skupina mišića koje nisam do sada trenirao. Tako da to može biti dosta pozitivna stvar. Ti si sportaš niskim rastom, to je vrlo važno kazati. Je. To je oznaka u atletici F40. To je moja kategorija, to su osobe nižeg rasta. Imamo također F41, isto kategorija nižeg rasta, ali oni su... veći za nekih, za glavu i teži za 20 kila. Ja sam ova niža kategorija. Koliko si napravio, ajde prije što krenemo malo još sportu, samo privatno, koliko si napravio operacija? 16 operacija imam, 15-16, više ni ne brojim. To je ono, kroz mladost, kroz osnovnu školu, pa negdje do srednje svake godine jedna operacija. Koliko te to obilježilo? To mi je, mislim, mogu reći da je pola svog djetinjstva sam proveo u bolnicama, ali ja sam na tome jako zahvalan, doktora Darko Antičević, on je meni spasio me od invalidskih kolica. Tako da sam iznimno zahvalan njemu na tome, on je prepoznao tu moju dijagnozu i bez njega ne bi danas bio tu gdje jesam. Imaš sjajnu obitelj. Hvala lijepo. Koja je u sebe cijelo. Velika potpora tokom cijelog života. Super. To je iznimno važno. Daj mi reci, se bojiš korone? U početku kad je to sve krenulo, da, stvarno, ono, pazili smo svi, ono, bojali smo se doslovno biti u kući svi zajedno. A kad je ljubav u pitanju? Pa evo, djevojka je tu sa mnom, ajmo reći, više kod mene nego kod sebe doma, tako da puno mi pomaže u tome, u toj izolaciji, tako da. Super. I tu je potpora najveća u ovom treningu. Svakako. Da. Daj mi reci, u ovom predstavljanju, kažeš, učiš? Pa evo, završavam, pišem završni rad, inače sam student poslovne ekonomije ovdje u Kutini na Libertasu, u Međunarodnom sveučilištu. Završni rad sam napisao, treba bi ga obraniti, planirao sam sad, evo, prije ljeta, ali eto, kao što smo rekli, ova situacija. Ali znači ide kraju? Ide kraju, ide pre kraju, da. Hvala. Sjajno. Bogu. Osim tvoje kugle gdje si stvarno dominantan, jako si uspješan i u bacanju diska. Znači da pojasnim gledateljima, ja sam znači, trenerom atletiku, bacam kuglu, to je paralimpijska disciplina. Jasno. I paralimpijska disciplina također za moju kategoriju je bacanje koplja. Ali u toj disciplini uopće nisam, ja se baziram na kugli i disku, dosta su slična je tehnika, tako da disk bacam samo na nekim međunarodnim natjecanjima, hrvatskim, i zaista mi ide jako uspješno, ono, evo, imam 7 svjetskih rekordova, od tih su 5 službenih, 2 neslužbena. Koliko ti znači sport? Sport mi znači zaista mnogo, mislim, u tome sam od srednje škole, pa evo, ja ne mogu se sad zamisliti da ja nisam počeo trenirati ništa, jer mislim zaista, ja sam u tom sportu, kažem, od srednje škole, to me ispunjuje, znači, em što si fizički se bolje osjećaš, em psihički, a i duhovno, naravno. I onda kad si tako uspješan kao što si ti, onda imaš i potporu paraolimpijskog odbora koji radi vrhunske stvari na čelu sa gospodinom Ratkom Kovačićem, dakle, prate tvoj razvoj. Naravno, ja sam u programu paraolimpijskog odbora. I tvoj klub, naravno. Naravno. Ja sam u programu paraolimpijskog odbora, evo sad je ovo paraolimpijska godina, paraolimpijski program, oni su mi najveća ovdje potpora, moram to naglasiti, u sportu, znači bez njih, ja ne bi, isto kažem, ne bi bio tu gdje jesam. Jer oni zapravo omogućuju mi sve što je meni potrebno da ja treniram.
kvalitetno. Sad mi reci, tvoje uspjesi, dakle, prošle godine brončana medalja u Dubaju, što je to trebalo znači za paraolimpijsku godinu u Tokiju? Pa to je samo bilo jedan lijepi značaj, sad znamo na čemu smo bili tada, znamo kud bi mogli doseći paraolimpijsko. Jel možeš doseći? Pa konkurencija je ista na svjetskom prvenstvu, na paraolimpijadi. Znači imaš normu za paraolimpijske igre koje su trebali ove godine, bit će sljedeće godine. E sad slika tih ljudi koji su bili u Dubaju trebalo bi tamo, jel? Da, ako ne i bolje što se tiče moje situacije. Ja sam imao zaista, moja daljina za broncu znači, kojom sam osvojio broncu je bila 10.30, ja sam imao na treningu znatno veću daljinu u bacanju kugle, tako da sam ja bio spreman i na bolju medalju, ali eto šta je tu je, kažem, to mi je sam bio neka motivacija, mi je to bila za Tokio. Ja sam se sa trenerom svojim Mihalijom Renulićem dogovorio da mi od doma treniramo. Ja sebe snimam kako bacam ovdje u dvorištu kuglu, kako radim teretanu, sa kondicijskim trenerom, tako da treniramo dokle ide, dok imamo mogućnosti. A mislim, kad mjere popuste, naravno mi ćemo se vratiti u sportsku dvoranu gdje treniramo, gdje smo u teretani i na bacalište, na stazu atletsku gdje treniramo vani. Hoće biti kakvih velikih natjecanja, kad dođe to vrijeme? To je sve upitno, trebalo je ove godine u 6. mjesecu biti Poljska, Birgoš, Europsko prvenstvo, znači to se odgodilo, ne zna se kad je. Priča se da bi moglo biti 8. ili 9. mjesec. Čekaj, daj mi nogu. Ajde. Hvala ti na razgovoru i drži se. Pratimo naše sportaše, osobe s invaliditetom, Matija Soup, brončana medalja sa svjetskog prvenstva prošle godine u Dubaju. A falilo je još jedan centimetar dvije godine ranije u Londonu. Znači, na dobrom tragu, sigurni smo 2021. Biće lijepih vijesti kada je bacanje kugle u pitanju. Hvala ti lijepa i puno sreće. Hvala vama. Evo ga, Ratko, vidjeli smo kako se priprema. Ovo je dobra slika na neki način, ovo je sjajna priča. Ovo je sjajna priča jednog sportskog junaka. Matija je već evidentni paraolimpijski kandidat. To je vrlo važno kazati. To je vrlo važno kazati nakon odgode paraolimpijskih igara i za iduće ljeto. Svi evidentni paraolimpijski kandidati zadržali su svoje statuse. Otprilike, ko su oni? To su, imamo ih 7. Mm-hmm. Dakle, imamo Dino Sinovčić u plivanju, svjetski prvak u plivanju sa zadnjeg svjetskog prvenstva. Zatim Kristijan Vincetić isto iz plivanja. Iz atletike tu je, evo, Matija Sklob, Mikela Ristovski, Miljenko Vučić i Ivan Katanušić. Mm-hmm. Dakle, to su osvajači medalja sa proteklog svjetskog prvenstva koje je kraj prošle godine održano u Dubaju i još je ovdje, po prvi puta ćemo imati para taekwondo na paraolimpijskim igranama i Ivan Mikulić koji je u vrhu svjetske rang liste i s time je stekao status evidentnog paraolimpijskog kandidata. I još imamo 19 njih koji su paraolimpijski, koji su potencijalni paraolimpijski kandidati i za kojima se sada treba se vidjeti odnosno definirati kako će se taj kvalifikacijski ciklus završiti. Ne, tu ima jako puno ovoga razmišljanja. Pretpostavka će biti neka natjecanja ako epidemiološka pa sigurno će morati biti supstituti natjecanja ovih koji nisu održani sada u ožujku i travnju, pa sad i u svibnju. Tu su prije svega Europsko prvenstvo u plivanju. Mm-hmm. Tu je onda i Europsko prvenstvo u atletici. Potpuno je sada nepoznato što će se dešavati. Mi planiramo da će se ta neka velika natjecanja još održati u ovoj godini. Mm-hmm. Ne? Ali da li će za to biti mogućnosti, moramo voditi računa. Ali ako budu i s početkom sljedeće godine, i središnjeg državnog ureda su rekli da sva ona natjecanja koja su planirana da će biti apsolutno odrađena i pokrivena. To je isto vrlo važno. Da, ja sam u dnevnom kontaktu sa evropskim članicama Europskog paraolimpijskog odbora i tu je jedinstveni ovoga stav da je dosta optimistično da se do kraja ove godine održe ta velika natjecanja i kvalifikacijska
prvenstva, ali da moramo biti spremni da to bude i u 2021. godini. Vrlo je važno je ono što smo rekli u jednom trenutku, i Ratko, ti si spomenuo specifičan model treniranja, jer Sandra Perković ima svoga trenera, ok, ima fizioterapeuta, ali ona može sama sve puno stvari obaviti. Mali Dino Sinovčić iz plivanja, trebam pomoć i tako dalje, tako dalje. Ali isto tako, u tom atletskom klubu, kad smo sad već u atletiku spomenuli, postoji čitav niz mladih sportaša koji se bave atletikom, i ti klubovi koji žive dijelom, pa i njihovi treneri od članarina, u paraolimpijskom sportu, odnosno sportu osoba s invaliditetom, tu je objektivan problem. Vi imate klubove na nekim lokalnim razinama koji sjajno rade sa svojim sportašima, ali naravno tih sportaša nema 150, jel tako? Ja. I tu je Središnji državni ured rekao da se po njihovim spoznajama sve ono što je na lokalnoj razini, od čega ste se financirali, moralo bi biti zadržano i bez obzira na ovu situaciju koja se dogodila, koja je gospodarski apsolutno katastrofična. Da, pa mi smo, da tako kažem, imamo dosta, nemamo puno profesionalaca u našem sustavu. Tako da većinom naših klubova, kojih ima preko 150 u Hrvatskoj, sportski klubovi, rade na volonterskoj osnovi. Na volonterskoj osnovi. I nema puno zaposlenih. Stoga smo mi ove godine baš, i sad nas je to zaustavilo ova pandemija, krenuli sa razvojem, jačanjem stručnih kapaciteta u klubu. Kroz radne programe, pretpostavljam. Kroz jedan program koji baš zovemo jačanje stručnih kapaciteta. I tu smo planirali ove godine zaposliti oko 25 do 30 trenera, baš da rade u bazi, što je neminovno. Da regrutiraju neke nove. Da regrutiraju. Bravo. To je to. To je potpuno u skladu sa nacionalnim programom sporta koji je donesen protekle godine i za što smo se jako zalagali. Mi tu vidimo jedan iskorak, jer trebamo pružiti mogućnost mladim osobama sa invaliditetom i svim osobama sa invaliditetom da se bave sportom i sportskim aktivnostima. Mi nastavljamo taj program. Sigurno za sada imamo 6 ili 7, možda 10 zaposlenih ljudi koji sada rade video vezama i stvaraju kontakte sa našim sportašima i budućim sportašima. I to je onaj program koji gledamo da će u biti jako razviti sport na lokalnoj razini, tako da bi imali veći priliv onda sportaša na reprezentativnom nivou. Koji su planovi bili kad su velika natjecanja u pitanju do kraja ove kalendarske godine? Ma jako smo se veselili da ove godine nastupimo jako kvalitetno na paralimpijskim igrama, ali što je tu je sad? Mi planiramo barem sva domaća natjecanja koja su planirana održati kada će to biti moguće, u jesen, ljeto, zimu. Jasno, ako će to biti moguće. A isto tako imali smo i dosta međunarodnih prvenstava ovdje, poglavito u atletici i u plivanju, gdje su se isto mogla moći napraviti norme za paralimpijske igre. I tu smo i to ćemo sigurno, kada se steknu uvjeti, održati. Jasno, to su i puno drugih sportova i odgođeno je Evropski kup u boćanju, zatim Evropsko prvenstvo u paratekvondou. U prethodnom gostovanju Nenad Črnko iz nogometa je govorio koliko je važno taj medijsko prisustvo sportaša, pogotovo kažem sportaša koji nisu onako u nogometaši. Gledajući na tu situaciju u ovo vrijeme samoizolacije i više kod kuće, iskorišteno je i za dodatne neke psihološke, sportsko-psihološke pripreme. Koje nismo stali provoditi, one su se provodile sa našim vrhunskim sportašima. Isto smo napravili jednu marketinško-komunikacijsku online edukaciju koja je imala fantastičan uspjeh, jer sada traže od nas sportaši da to kontinuirano ubacimo u program bez obzira je li smo u samoizolaciji ili ne. I na taj način smo održavali aktivnost. Jako je bitno da su sportaši u medijima.
To je svakako. Vjerujem da će ova slika iz Kutine od Matije puno njih otvoriti oči o čemu se posebno ovdje kad radi. Je rekao koliko mu je u životu njemu osobno sport donio s obzirom na sve njegove životne i fizičke tegobe koje je prolazio. Matija je evo, ja sam ga prvi puta sreo kada smo ovdje imali, dakle ušao je nastupio na Europskim igrama mladih u Varaždinu koje smo imali 2015. godine i od onda je stalno u uzlaznoj sportskoj putanji, ali ne samo to nego i u životnoj. Još nešto dodati ovako za kraj, neku poruku dati, evo, predsjednik Hrvatskog paraolimpijskog odbora, bogata, velika sportska obitelj, ali i generalno hrvatska obitelj, ima li neku poruku za one koji nas trebaju čuti, prije svega mislimo na našu lijepu državu, ljude koji nas vode, Središnji državni ured za sport? Pa i u ovim trenucima, da tako kažem, kada je sport u drugom planu, ipak se vidi ono da sport puno doprinosi cjelokupnom društvu. Tako da vjerujem da će i prvo sportaši savladati ove tegobe sa pandemijom. Sigurno da će tu biti ovoga veliki problema, pogotovo kod organizacije velikih natjecanja i nama će prvo u pameti biti voditi brigu o zdravlju sportaša prije svega, ali vjerujem da ćemo iz ovoga izaći još snažniji i na način, jasno, uz veliku potporu Središnjeg državnog ureda za šport koji očekujemo da ćemo moći realizirati naše programe i razvijati ih u budućnosti kako to smo zamislili i kako mislimo da će biti najbolje. Ratko, hvala ti lijepa na dolasku u emisiju. Evo, neka treninzi otpočnu, možemo to tako kazati. Može, da, nekak krenu. Hvala lijepa na dolasku. Pratimo i dalje sport osoba sa invaliditetom. Ratko Kovačić, predsjednik Hrvatskog paraolimpijskog odbora, bio je naš gost. Čuli ste, držimo palčeve svim našim sportašima. U ovom tjednu kreću pripreme, polako, one ozbiljne pripreme za sve ono što i nadamo se čeka do kraja kalendarske godine. A za kraj, evo, i za naše sportaše sa invaliditetom i bez invaliditeta, Tomo i Marko pripremili su standardno jedan set vježbi. Dobro će vam doći ako ste malo izgubili ovako ritam, što ćemo danas raditi, koje treninge. Guštajte, uživajte i odjavljujemo emisiju. Postati bolji znači promijeniti se. Ostaviti iza sebe ono što smo bili jučer i stvoriti ono što ćemo biti sutra. Bolja verzija sebe. Svi to mogu, ali samo odvažni to doista učine. Od sada smo Crobet, Lutrija HR. Svakodnevnica nam se svima preko noći promijenila, ali KTC supermarketi, poljoljekarne i benzinske posluju i dalje za vas. Podržimo jedni druge i u ovim novim okolnostima. Čuvajte sebe, jer čuvajući sebe, čuvate i druge. Vaš KTC. Las Vegas je stigao u Varaždin. U shopping centru Lumini otvorio se najveći automat klub u regiji. Na više od 1800 kvadrata, od 0 do 24 sata. Čeka vas najbolji izbor automata za igre na sreću. Jackpot od 300.000 kuna, nagradne igre i još puno, puno više. Ribaj Stars Varaždin. Otkri igrača u sebi. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOX Automat Klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOX HR. Tamo gdje drugi vide zidove i prozore, vi vidite dom. Gdje drugi vide namještaj, vi vidite ljubav i ostvarene snove. A gdje drugi vide samo sliku, vi vidite umjetničko djelo. Za vas je to najvrijednija imovina koju posjedujete. Osigurajte je s Adriatic osiguranjem, jer mi na stvari gledamo kao i vi. Adriatic osiguranje. Za plovidbe pred vama. Svakodnevnica nam se svima preko noći promijenila, ali KTC supermarketi, poljoljekarne i benzinske posluju i dalje za vas. Podržimo jedni druge i u ovim novim okolnostima. Čuvajte sebe, jer čuvajući sebe, čuvate i druge. Vaš KTC. Bok svima. Ja sam Tomislav Dolušić, kineziolog iz Zagreba, osnivač Hardbody Body Flow trening sustava. Ako imate kod kuće, doma, medicinku, bilo kakvu lopticu, krećemo sa flowom, sa loptom. Sama je danas, naravno, sportska emisija, sport nedjeljom
i naš master trener Marko Vrbljanin. Krećemo ekipa, loptica je u rukama, krećemo sa našim flowom, idemo sa laganim zasucima. Znači medicinka, bilo koje težine, nogometna, košarkaška lopta, dječja lopta, tako, fino. Doći ćemo sad prema gore, idemo lagano dva puta gore, lagani zasuki pretklon, 3, 4. Ajmo opet polako. Lagano smo krenuli u naš flow, u naš protok, cap, cap. Tako, što. Zadržimo našu lopticu ovdje i polako se spustimo u duboki čučenj. Otvorit ćemo lopticu u pregib, zatvorit ćemo, dignit ćemo se gore. Idemo naš hello u jednu stranu i hello u drugu stranu. I lijepo ćemo sve to ponoviti. Lagano smo krenuli, dižemo mobilnost kroz naš flow, lagano dižemo puls, ajmo gore lijepo. Otvorimo lopticu kroz naš hello i zatvorimo. Hop, fino. Na prstima smo, idemo u boksačko ispucavanje. Direkt, cap u jednu, cap u drugu. Ajmo angažirati kor i lijepo boksačko ispucavanje, cap. Jedan, sad idemo lagani skip, znači idemo 1, 2, 3, hop, 3, 2, 1, hop. Možemo spustiti lopticu skroz do dole, teža varijanta ili lakša varijanta do koljena. Biramo svoj intenzitet, svoju progresiju ili regresiju, ajmo još po jednu, cap. I ponovit ćemo naše boksačke direkte, pap u jednu i u drugu. Isto tako, birajte ovu brzinu, da li ćete brže, eksplozivnije zbaciti lopticu ili malo sporije. Pap, pap, idemo na skip, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Još par komada u svaku stranu, cap, fino, ok. Malo prošekamo, dignemo gore lopticu, ići ćemo iskorake. Iskorak lijevom nogom i zasuk u lijevo, to bi bilo ovo. Iskoračimo dugačko, zasuk u lijevo. Vratimo. Ajmo svi. 3, 2, 1. Krećemo. Zasuk. I mijenjamo noge. Opa. Fino. Cap u jednu. Udah gore. Izdah dole. Hop. Bravo ekipa. Fino. Tu smo. Sad ćemo napraviti jednu osmicu sa zadrškom u sredinu. Znači idemo dole. 1, 2, 3. Ajmo skupa. Osmica. I tu je zadržak. Osmica, cap, radimo u ritmu, 1, 2, 3, 3, 2, 1. Fino ekipa, odlično. Idemo jedan potisak gore, loptica je u lijevoj ruci, idemo svi zajedno jednu varijantu poluturskog dizanja, idemo desnom nogom unazad, polako ćemo, svi skupa, tu smo. Sad zarotiramo nogu po 90 stupnjeva, oslonac na dlan, gledamo u lopticu, ispružimo desnu nogu i sad se kroz roll promijenimo noge, promijenimo lopticu u drugu ruku. Promijenili smo noge, oslonac, 3, 2, angažiramo kor, 1. I još jednom lijepo. Sad idemo fino lijevom nogom unazad, fino, po 90, oslonac na dlan, produžimo se i lijepo ćemo kroz roll promijeniti noge, promijeniti ruke i doći gore, 3, 2, 1, fino, spustimo lopticu, idemo lijepo polako sad angažirati kor i na koljena dole, hop, hop, spustit ćemo lopticu dole, doći ćemo u poziciju naše poznate maci ili mačkice, koljena su dole u maci, koljena su gore u mačkici i krećemo, 4 koračića u maci i igramo se s loptom, ako je ovako kruga, loptica je asimetrična, još je to bolje, idemo par komada. Birajte svoj ritam, ako vam je teško, koljena su dole, ako možete probajte našu mačkicu sa podignutim koljenima. I još po dva puta, zarolamo lopticu, držimo koljena malo iznad poda, iznad vode i vratimo nazad. U svakom trenutku možete se ulakšati sa koljenima dole ili raditi poput našeg Marka na visokoj progresiji, cijelo vrijeme su koljena gore. I lagano vratimo, 4, 3, 2, 1. Spustimo koljena, malo ćemo se istegnuti u takozvane dječje pozi. 3, 4, duboka lijepa daha. Sad smo spremni za naše sklekove, lakša varijanta sa koljena, teža varijanta naravno puni sklek. Uskus u laktovi, idemo 4 komade na svaku stranu. Cap, polako lijepo, udah, cap. Neka laktovi budu uz tijelo,
glave, prirodni produžetak tijela. Još jednom, udahom, izdahom. Promijenimo lopticu na suprotnu stranu. Idemo još 4 komada, svi skupa. Udah, izdah, ajmo. Ako vam je teško na lopti, naravno radite bez lopte. Ili puni sklek, zap. Idemo sad naizmjenično to sve ponoviti. 8 komada, ali naizmjenično. Radit ćemo ovako, 1. Promijeniti lopticu odmah u suprotnu ruku. 2. Tako, zarolamo lijepo. Ajmo, ove mrvicu teže. Ako vam je to prenaporno, prenapredno, samo se vratite na onu prethodnu varijantu. Još 4 komada. Opa, u jednu stranu. Hop, ili puni sklek. Cap. I još po jednom, na svaku stranu. Odlično, spustimo koljena. Ispružimo lijevo koljeno naprijed. Desno privučemo i dođemo u sjed. Idemo u naše otključavanje kukova. Izuzetno bitno. I fino dođemo u poziciju 90-90. Stisnemo kor i prebacimo se. Tako. Sa jedne na drugu stranu. Lijepo udah. Angažiramo kor. Izdah. Još po 2 puta. I sad ćemo dodati još jednu malu progresiju. Idemo na jednu stranu. Angažirat ćemo kor. Dignuti se gore i produžiti lopticu naprijed. Tako, vratimo. Opa, dole. Ajmo sve na drugu stranu. 1, 2, 3, 4. Pratite nas ekipa ove progresiji. Ili samo nastavite u onom prethodnom ritmu, ako je ovo možda malo zahtjevno. I zadnji. Na drugu stranu. Udahom. I lijepo spustimo izdah. Fino. 3, 2, 1. Loptica sa strane. I za kraj ovog prvog flojića idemo mali skip na lopti. Ajmo. 3, 2, 1. Krećemo. Držite ovaj skip. Na lopti malo zahtjevniji. Ako je to teško, držimo samo ovaj skip. Ajmo još par sekundi. 2, 1. Tranzicija lagano dole. Hop, hop. Produžimo se, loptica u ruke. Tu smo. Pete su gore, teža varijanta. I twistamo. Pete su dole, lakša varijanta. Naravno, kad je teža, loptica je teže. Lakša loptica je regresija. 1, loptica dole, džipnemo gore. Svako u svom ritmu. Lagano gore. I opet ide skip. Ajmo. Brže, sporije. Držimo 15 sekundi skipa. 4, 3, 2, 1. I lijepo se lagano spustimo. Opa. I ponovit ćemo naš ruski twist, takozvani. Ajmo, angažiramo kor. Dišemo zadnjih 15 sekundi. 3, 2, 1. Ok. I sam kraj, resetiramo se u naš monkey roll. Zarolamo se. Ispružimo i lijepo se istegnemo. Nježno se zarolamo. Udahom. Izdah. U pasivnom istezanju još jedan put na svaku stranu. Cap, cap, cap. Zadnji. Tako, ekipica. Fino. Lopticu odložimo gore. I stegnemo naše kvadricepse. I lijepo dišemo. Par dahova, smirimo se. Leđa malo protegnut. Ići ćemo sad skroz u jednu stranu. I zadržat ćemo 3-4 dugačka daha. I polako. Malim koracima, sve na kontrastranu. 3, 2, 1. I osjetite kako energija struji kroz vas. Ajmo na šape doći na prsa. I iz ove pozicije udahom doći do naše male kobre. Zadržimo u baby kobri poziciju. Još jednom udah. Izdah. I lagano na svaku stranu. Malo protegnemo pogled preko ramena. Hop. Hop. Laganim koračićima sjednemo se na pete. Umirimo se lijepo. Sve znamo, abdominalno disanje. Udahom širimo donji dio rebara i abdomen. I sa izdahom malo dužim uvlačimo trbuh abdomen. Ajmo još 2. I to je to. Poštovano društvo, završili smo sa našim trećim trenažnim danom. Pratite nas i dalje na našem Hardbody YouTube channelu, na našem Hardbody workoutu i kroz emisiju Sport nedjeljom. I dalje smo s vama, peglajte s nama svake nedjelje, svaki dan kako god vam paše. Flow on!
Uz atraktivne vježbe koje vam već više tjedana donosimo dok je ovo vrijeme izolacije trajalo, odjavljujemo još jedno izdanje emisije Sport nedjeljom. Vjerujemo da smo bili zanimljivi, da smo bili intrigantni, da smo bili poučni, a i pomalo edukativni. Sve ono što Sport nedjeljom već godinama radi. Ostanite uz naš program, sve iz emisije Sport nedjeljom možete pronaći na jednom, u stvari na nekim mjestima, ali sa pod jednim imenom. Na web stranici Sporta nedjeljom, sportnedjeljom.hr, a naravno i na našim društvenim mrežama. Budite zdravi, budite veseli i budite nam u dobrom raspoloženju za tjedan dana u isto vrijeme, na istom mjestu. Sport nedjeljom 20 sati, a gdje drugdje nego na Sportskoj televiziji.